Kluba zastupnika HRID-i uvaženi zastupnik Drago Prgomet. Izvolite. Hvala lijepa gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Država je ozbiljna onoliko koliko drži do činjenica i koliko je sposobna racionalne te činjenice primiti, analizirati i iz njih izvući dobar zaključak. A mene, kao i jučer kad sam govorio, interesiraju prije svega činjenice. I o slučaju Lozančić, a danas već možemo govoriti i o slučaju Hasanbegović. Svjestan da činjenice teško prolaze u duboko podijeljenoj državi u kojoj, slobodan sam reći, postoji samo crno i bijelo. Ako ne želite prihvatiti, skoro da nemate izbor. Pa se pitam, ima li što između ova dva paralelna svijeta koja se međusobno hrane, međusobno se nadopunjuju i opstaju zahvaljujući jedni drugima. Jedna od konstantnih razmišljanja u ovoj državi je donijeti presudu, a ne saslušati. Toga smo se nagledali prije svega u našim političkim strankama. Iracionalno smo spremni zauzeti jednu od strana, bez argumenata, bez dijaloga, koji možda nekome čini situaciju jednostavnijom, ali nisam siguran i ljudski ugodnijom. Ne želim nikoga braniti, još manje osuđivati, ali mnoge teme bi danas bile izbjegnute da smo se držali samo odluka koje je donio Hrvatski sabor. Od deklaracije o totalitarnom komunističkom režimu i njihovim žrtvama do deklaracije o antifašizmu. Osobno smatram antifašizam ne ideologijom, nego skupom vrijednosti kojeg nitko nema pravo monopolizirati. Kao što nitko nema pravo monopolizirati domoljublje niti poštenje. A što je s onima koji se smatraju i domoljubima i poštenim? Kome oni pripadaju? Tako i u ovom slučaju. Činjenica je da antifašizam okupljao i socijaliste i komuniste i demokršćane i liberale. On danas u zapadnoj Europi postaje ideološki temelj za suprotstavljanje svemu onome što smatramo zlim, rasizmu, ksenofobiji, antisemitizmu. Nekoliko komentara na ono što sam čuo tijekom prijepodneva. Ne prihvaćam da je ova Vlada filoustaška. Ova Vlada doista zagovara konzervativne vrijednosti koje nažalost u sebi sadrže dosta elemenata retrotradicionalizma, reminiscencija na prošlost nama danas potpuno nepotrebnih, pa i pokušaju sprječavanja dostignute razine ljudskih prava i sloboda. Ne smatram da ova država, da je u ovoj državi fašizacija na pomolu. Radikalizacija da, ali ona nije krenula s ovom Vladom. Bili smo svjedoci radikalizacije za vrijeme prošle Vlade, s jedne strane pokušaja da se takozvanom političkom gerilom smijeni aktualna vlast, a s druge strane nedostatkom hrabrosti aktualne vlasti da se suprotstavi bilo kojem obliku radikalizma, pa dapače i poticale taj radikalizam, jer u izbjegavanju dijaloga ljudi prihvaćaju ideologije, prihvaćaju radikalizam, boje se znanja, boje se kompetentnih ljudi koji su u stanju držati naš korak sa svijetom u kojeg smo se davno integrirali. Ono što očekujem od našeg ministra, to je jasan odgovor o fašizmu. Da li smatra fašizam kao skup vrijednosti o kojima sam govorio ili ideologijom koja nažalost imala svoju crnu stranu i povijesti Hrvatske? Smatra li antifašizam vrijednosnim sustavom koji je doista u preambuli Ustava, a kojeg je, ako se ne varam, po riječima tvoraca Ustava pisao sam pokojni predsjednik Franjo Tuđman? Jer šteta se mora popraviti, šteta je učinjena i uzalud poruka premijera koji kaže moj ministar je antifašist ako to ne čujemo jasno i glasno od samoga ministra. Ministar ima pravo ne odgovoriti na ovo. I to je odgovor.
ali onda mora znati da njegovo pravo ne može biti iznad vrijednosti, odgovornosti i obveza koje je preuzeo. U političkom životu odgovornost i obveze koje preuzimate su iznad vaših prava. I ponavljam, kao i jučer, interesiraju me činjenice, interesira me jasan stav ministra o onome što je govorio i onome što je pisao. Hvala vam lijepo.